Fra Ljubo Čutura je rođen u Rastovači 7. svibnja 1954. godine od oca Ivana i majke Mile rođene Galić. Kršten je dan nakon rođenja u Župi Posušje. Pučku je školu pohađao u Posušju. Nakon osmogodišnje škole javlja se fratrima i kazuje roditeljima i svojoj obitelji kako želi poći u fratre. Kao kandidat Hercegovačke Franjevačke provincije odlazi u Sjemenište i klasičnu gimnaziju u Dubrovnik. U tom gradu se školuje od 1969. do 1973. godine. Prvi put je franjevački habit obukao na Humcu 15. srpnja 1973. gdje provodi godinu novicijata. Prve jednogodišnje zavjete izriče pred tadašnjim provincijalom fra Rufinom Šilićem 1974. godine na Humcu. Filozofsko-teološki studij pohađa u Sarajevu od 1974. do 1978. godine. Nakon toga studij nastavlja u Augsburgu, gdje je 1981. godine diplomirao s temom zajednički posao svećenika s drugim pastoralnim službama u Župi. Trajne ili svećene zavjete položio je 25. kolovoza 1980. na Širokom Brijegu pred tadašnjim provincijalom fra Jozom Pejićem. Za đakona je zaređen 1981. u Augsburgu, gdje je godinu dana kasnije zaređen i za svećenika. Fra Ljuboj je mladu misu proslavio u rodnoj Župi Posušje 8. kolovoza 1982. godine. U Hercegovačkoj Franjevačkoj provinciji i Mostarsko-duvanjskoj biskupiji obnašao je različite redovničke i pastoralne službe. Najprije je bio župni vikar, kapelan na Širokome Brijegu, od 1982. do 1988. gdje je posebnu brigu vodio o filijalnoj crkvi u Uzarićima. Jednu godinu od 1988. do 1989. bio je župni vikar kapelan u Mostaru. Župnikom postaje 1989. kada dolazi na Posuški gradac. Na Posuškom gracu ostaje 11 godina. Dvije tisućite godine je izabran za gvardijana Franjevačkog samostana u Tomislavgradu, gdje na toj službi ostaje do 2005. godine. Posljednje mjesto rada i pastoralnog služenja mu je u Župi Kočerin, gdje dolazi 2005. godine i ostaje do smrti 2013. godine. Fra Ljubo se u svome svećeničkom radu isticao marljivošću i pastoralnom brižljivošću. Bio je pedantan i precizan. Nije volio nikakvu površnost, pa taman da se radilo o malim stvarima. S ljudima je stvarao bliske kontakte i uvijek su se oni mogli osloniti na njega, kao i on na njih. Njegov pastoralni stil bio je česti pohodi obiteljima, gdje bi se s ukućanima družio, pričao, blagovao, koju igru zaigrao. Posebno se istaknuo graditeljskim darom, gdje god je djelovao iza sebe je ostavljao vidljive građevinske plodove. Najznačajniji pothvati zbili su se u Župi gdje je najduže djelovao, Posuškom gracu. U selu Bručancu je izgradio crkvu Kraljice Mira, te uredio okoliš. U gradu je obnovio crkvu, župnu kuću, izgradio parkiralište, spomenik poginulim braniteljima,
te nekoliko kapelica uz ceste. U Tomislavgradu je vodio radove na izgradnji Franjovačkoga samostana i učinio ga za svoga djelovanja useljivim. Radio je i na dovršetku filijalne crkve u Lugu. Graditeljsku djelatnost je nastavio i u Župi Kočerin, gdje je osobitu pažnju dao izgradnji mrtvačnice u Ljubotićima. U Ljubotićima je obnovio crkvu i uredio crkveno dvorište. Započeo je i radove na mrtvačnici u Rujnu, ali ga je bolest spriječila da taj posao dovrši. Fra Ljubo je bio neumoran u okupljanju duhovnih zvanja posuškoga kraja. On je znao svakome zvanju gdje djeluje i u kakvim okolnostima živi. Pod njegovim vodstvom 16 puta su se okupila duhovna zvanja posuškoga kraja. Zajedno s fra Marijom Gnezovićem uredio je knjigu o tim susretima i duhovnim zvanjima. Na posljednji susret je došao vidno shrvan bolešću, ali ga je nosila radost zbog okupljanja fratara, svećenika, časnih sestara i vjernoga puka. Fra Ljubo je bio veliki ljubitelj nogometa. Nije volio gubiti i igri je pristupao kao nečemu važnome. Zato je povremeno znao u igri izraziti nervozu i nezadovoljstvo. I dok je ozbiljno bolovao, nije se odmicao od igrališta i nogometne lopte. Bio je zbilja vrsta nogometni znalac i igrač. Uz to, rado se opuštao uz karte i igru bele. Osim toga, veselio se i igri buča. Sve to koristio kako bi se i sam opustio, ali i s drugima prijateljstva sklapao. Njegova ganga i ljubav prema našoj kulturnoj baštini bila je svima poznata. Evo, neće ni gange bez mene, pa ja ne znam šta će mi. Ja ću pokušati onda neko oni, kad znaju, ko zna bolje. Fra Ljubo je dugo bolovao. Velika je milost bila susresti ga u teškim bolovima, a on ni tada nije gubio nadu u ozdravljenje i nije izostavljao blagi osmijeh sa svoga lica. I onda, kada je bol toliko uznapredovala, on je planirao budućnost i nije odustajao od poslova i planova koje je započeo. Boravak u bolnici kao da je postao stil njegova života. Na bolničkoj postelji mnoštvo ga je vjernika pohađalo i tada se vidjelo kako je on s ljudima drugovao i imao ih kao prijatelje u nevolji. U ranim jutarnjim satima, u nedjelju 17. studenoga, prestalo je kucati njegovo plemenito srce. Umro je fra Ljubo Čutura. U ponedjeljak 18. studenoga bio je obred ukopa i sveta misa. Obred ispraćaja bio je u župnoj crkvi na Kočerinu. Crkva je bila potpuno ispunjena moliteljima i onima koji su došli pokojniku zahvaliti na životu i služenju u toj župi. U crkvi se uz nazočne fratre i trojicu posljednjih kočerinskih župnika od fra Ljube oprostio fra Mario Knezović župnik. U ime župljana govor zahvale je održao Damir Vukoja iz Ljubotića. Nakon ispraćaja, u Kočerinu povorka je krenula prema Posušju, gdje je na Martića križu slavljena sveta misa zadušnica i obred ukopa. Misno slavlje je u zajedništvu 83 svećenika
desetak franjevačkih novaka i mnoštva časnih sestara predvodio doktor Ratko Perić, biskup mostarski. Fra Ljubu sam prvi put vidio prije 40 godina kao učenika trećega razreda gimnazije u Dubrovniku. Na misiji ukopu bilo je nekoliko tisuća vjernika. Prigodnu homiliju je održao fra Ivan Ševo, vikar hercegovačke franjevačke provincije. Fra Ivan je promišljao o smrti, te govorio o posljednjim fra Ljubinim danima, kada je izdisao u svojoj bolesti. Dragi fra Ljubo, ljudski gledajući, davno je počeo tvoj hod i uspon prema oltaru Gospodnjem. Mnogo je uspomena, detalja i događaja. Teško ih je sve opisati. Kao svećeniku nije bilo lako kršiti, probijati putove zarasle u korov i draču, odgajati, hrabriti, sokoliti vjerničko stado kojem si stajao kao pastir, posebno vremenu nesvaćanja i društvene odbačenosti. No nisi se štedio i nisi uzmicao, ani tebe nisu štedile poteškoće i izazovi. Izgorio si i istrošio svoj svećenički život za Boga i svoj Boži narod. Sigurno je, gdje god si bio, ostavljao si duboke tragove svoje jednostavne prisutnosti, ali i duboke cijene i privlačnosti. Volio si red, sklad koji izlazio s tvoje duboke religiozne duše. To si prenosio svojom dubokom kršćanskom i svećeničkom odanošću. Posebno si radost doživljavao kad si mogao ljepšati oltar, svetohranište ili neki drugi kutak crkvenog prostora svojim umijećem. Spominjem Uzariće, Gradac Posuški, Tomislav grad, Ljubotićem. Iako si sebe smatrao malenim, bio si hrabriji od drugih jer si bio uronjen u snagu koja je jača od ljudske, u živoga Krista. Živio si od njega, po njemu i s njime. Bio si pravi sin Svetofranje Asiškoga, našeg utemeljitelja. Volio si prirodu i ljepšavao prostor oko župske kuće i crkve. Hvala ti, dragi Ljubo, na svemu. Hvala ti u ime cijele naše provincije, u ime oca provincijala fra Miljenka i osobno ime. No teška bolest došla je kao kruna tvojih napora, nastupila je nenadano i trajala dugo. Smrt te nije uzela ni mlada ni stara, ali to je najbitnije, što si cijeli svoj život živio u svijetu vječnosti, zapravo u aktivnoj pripremi za susret s Gospodinom. Stoga si teret života i njegove svekolike izazove nosio predano u volju Božju. Nakon misnoga slavlja održano je nekoliko oproštajnih govora. U ime župe Kočerin, gdje je fra Ljubo djelovao posljednjih 6 godina, govorio je sadašnji župnik fra Mario Knezović. On je govorio o životnome putu križa, velikome svećeničkome trudu i ljubavi koju je radeći i gradeći ostavio fra Ljubo iza sebe. Fra Ljubo je orao brazde na njivi Gospodnjoj i onda kad su procjene o uspjehu plodova te njive bile upitne. On je imao viziju, strategiju. On nije odustajao. Nije dizao ruke s pluga na kojeg je stavio svoje ruke. Fra Ljubo je s ljudima uspostavljao blizak odnos pun povjerenja, ali i međusobnog uvažavanja koje je često bilo testirano i kušano u kriznim trenucima. On nije puno govorio, ali bi uvijek puno rekao. Njegove geste su bile vrlo znakovite i žive i duboke. I onda kad bi zastao, blago zakašljucao,
to nije bio znak da nema što reći, nego si je uzeo vremena da misao u njemu sazori i mudrost ga pohodi. Bol nije doživljavao kao teret ili kaznu zbog čega bi pao u očaj. Kod njega je nada u dobro uvijek vodila glavnu riječ. Njegova patnja, koja me osobito njegovih posljednjih zemaljskih dana podsjećala na patnju blaženoga pape Ivane Pavla II., je bila svjedočanstvo vjere i pouzdanja u Boga. Fra Ljubo, zauvijek ti si svećenik po redu Melkisedekovu. Ondje gdje si stao, naše je nastaviti i pokušati s istom ljubavlju i nadom nositi bol i patnju kao što si ti to činio. U ime duhovnih zvanja posuškog kraja govorio je fra Ivan Landeka, župnik u posuškom Gracu. On je istaknuo fra Ljubina nastojanja kako bi svu raspršenu djecu okupljao u zajedništvo. Fra Ljubo je među nama posuškim duhovnim zvanjima, svećenicima, redovnicima i časnim sestrama zaslužio posebno mjesto, pažnju i respekt. Raspršeni u domovini po Europi i Africi i Americi, u Ljubi smo kroz 16 susreta, kroz 16 godina na posušju nas je okupljao uporno i brižno, a nekada je znao nama koji smo bliže pomalo i poprijetiti da treba doći. Kroz te godine upoznali smo jedni druge, znali smo jedni druge, a da toga nije bilo, prošao bi život, a da nismo znali jedni za druge. Okupljao si ne samo one koji su rođeni ovdje u ovom kraju, nego i čiji su roditelji podrijetlom iz ovog kraja i mnogi su se od njih rado odazvali. U svoje svećeničke i redovničke obaveze rado se i gotovo sa strašću bavio športom, bavio se igrom. On je uvijek držao da igra ne stvara život, ali da život stvara igru. I to je bilo njegovo pravilo. Kao u životu, tako i u športu. Ni najboljem napadaču ne završi svaki udarac na golu. Uvijek ponešto otiđe pored gola. Mi znamo da je Ljubo bio onaj baš ljuti napadač i da je uvijek želio dobiti. Kako je s nama u životu, sva umješnost ne može doteći da sve završimo i zaokružimo u životu. Kako s nama, tako i s fra Ljubom. Govorio je i fra Ante Pranjić, duvanjski gvardijan. On je fra Ljubi zahvalio za djelovanje u duvanjskome kraju i za trud oko gradnje samostana. A ljubav nikad ne umire prirodnom smrću. Drugčije rečeno, ono što ostaje nakon zemaljskog umiranja, to su dobra djela osobe koju ispraćamo. Danas se opraštamo od zemnih ostataka pokojnog fra Ljube. Naš pogled kao vjernika ispunjen je snagom vjere u vječni život od svemogućega Boga i znamo da je dobri Bog, On je jedini sudac i živih i mrtvih, ali mi ljudi nastojimo biti zahvalni jedni drugima za učinjena dobra djela. Bog nam je darovao zemaljski život pokojnog fra Ljube i zahvalni smo svemogućem Bogu što je bio fra Ljubo među nama. Bogu hvala za taj život. Posebice zahvaljujem pokojnom fra Ljubi za onih veliki plodni 7 godina, godina rada u našoj franjačkoj zajednici u Duvnu i u Duvanjskom samostanu, radeći i materijalno i duhovno za dobro naše franjevačke zajednice, ali i naših vjernika. Na kraju je fra Ljubin životopis izrekao fra Mladen Vukšić, župnik u Posušju.
odlazi s ovoga svijeta i vraća se svome stvoritelju i spasitelju. Koliko god smrt potresala sve živo, ipak ona nije rastanak zauvijek, jer niti je čovjek toliko slab da odjednom postane ništa, niti Bog želi dopustiti da kruna njegovih stvorenja zauvijek prestane živjeti. Za Bibliju je jedna od prvih i temeljnih istina to da je Bog živi Bog. Štoviše, Biblija govori da je Bog ljubitelj života. Isus je jednom jasno rekao: došao sam da imaju život i to da ga imaju u izobilju. Na misiji je pjevao Posuški župni zbor pod vodstvom sestre Marine Ivanković. Nakon završenih obrednih molitvi, uz pjesmu Kraljice neba, fra Ljubin je lijes spušten u fratarsku grobnicu. Počivao u miru Božijem.